Dobar vam dan. Gledate Dnevnik Osječke televizije, ovo su naše današnje teme. Ministrica regionalnog razvoja i fondova EU Nataša Tramišak u Vinkovcima predstavila program transnacionalne suradnje Središnja Europa 2021-2027. U Osijeku potpisan sporazum o suradnji na projektu dizajna specijaliziranog čipa za bespilotne sustave kao novog poglavlja IT sektora. Osječko-baranjska županija stipendira 100 učenika i 69 studenata s područja županije. Ministrica regionalnog razvoja i fondova EU Nataša Tramišak u službenom posjetu Vukovarsko-srijemskoj županiji predstavila je program transnacionalne suradnje Središnja Europa 2021-2027. Uz postojeće programe, koji su u novom razdoblju gotovo identični onima iz konkurentnosti i kohezije, na raspolaganju stoji mogućnost uspostave jače suradnje na ovom području. Infodanu prisustvovali su uglavnom predstavnici gradova i općina kako bi prikupili potrebne informacije, budući da je rok za prijavu prilično kratak, do kraja veljače. Polako započinje otvaranje prvih poziva u sklopu novog programskog razdoblja Europske unije 2021-2027. A ukorak s tim Hrvatskoj na raspolaganju stoje i drugi programi kao što su transnacionalni, međuregionalni kao i pogranični s kojima smo već dobro upoznati. Vukovarsko-srijemska županija upoznata je s većinom tih programa i dosad ih je koristila, primjerice Interreg Dunav ili pak Interreg Središnja Europa. Novo programsko razdoblje donosi više novca, ali i politike koje se mora pratiti. To su zelena Europa, pametna Europa, kvalitetnije povezana Europa i naravno održivi rast i razvoj, inovativnost i konkurentnost poduzetnika. Upravo radi tih prilika i mogućnosti i pripreme kvalitetnih projekata od strane Vukovarsko-srijemske županije smo danas došli ovdje održati i ovaj infodan. Na infodanu prisustvovali su uglavnom predstavnici lokalne samouprave kako bi prikupili još dodatnih informacija i znanja za pripremu projekata. Vremena nema puno jer projekte se može prijaviti do 23. veljače. Republika Hrvatska, odnosno partneri, trebaju sudjelovati u partnerstvu sa nekom od drugih 9 država članica Europske unije. To su vrlo interesantni projekti koji sigurno razvijaju i kapacitete samih prijavitelja, rade na različitim politikama i ono što je važno da se stvaraju partnerstva sa drugim državama poput Mađarske ili Slovenije, jednostavno možete kreirati i na taj način strateška partnerstva. Gotovo sam siguran u to da će naši načelnici i gradonačelnici zajedno sa županijom biti spremni za sve ono, za ono razdoblje koje nas čeka, spremni na način da će pronaći partnere, da će pronaći, napraviti dobre projekte i samim tim podići kvalitetu, razinu života, razinu kvalitete života u svojim mjestima, samim tim zaustaviti odlazak ljudi, privući nove ljude i tako dalje. Ovaj program vrijedan je 72 milijuna eura uz sudjelovanje Europe sa 80%. Vukovarsko-srijemski župan ocijenio je sastanak s ministricom izuzetno kvalitetnim. Razgovarali smo danas i o nekom proteklom razdoblju, natječajima koji su u tijeku i koji su pripremljeni, gdje su gotove projektne dokumentacije, da jednostavno napravimo presjek gdje smo, što ide, što eventualno moramo malo stati, puno korisnih informacija. Bila je ovo prilika da ministrica sa županom Dekanićem porazgovara i o financijskoj omotnici 2021-2027. U sklopu koje su dva programa. Ono što nam je već svima poznato, to je bio ovaj najveći investicijski program u Republici Hrvatskoj u razdoblju 2014-2020. Operativni program konkurentnosti i kohezija, gdje smo provodili razne projekte poput izgradnje poduzetničkih zona, inkubatora, gdje su poduzetnici imali priliku u okviru poslovne konkurentnosti, istraživanja, razvoja, inovacija, realizirati svoje projekte. Brojni su vodno-komunalni projekti i projekti prometne povezanosti. Usto postoje i regionalni programi koji posebnu priliku daju upravo istoku zemlje. Gdje će se dati prilika da ona nerazvijena područja Hrvatske mogu više koristiti sredstva iz fondova Europske unije. Gdje je razvijena područja neće biti konkurencija ovim manje razvijenim. Mi govorimo o ovom programu koji sadržava i plan industrijske tranzicije regija, on je namijenjen direktno za gospodarstvenike i poduzetnike po novoj karti regionalnih potpora. Govorimo o programu za brdsko-planinska područja, za potpomognuta područja i govorimo posebno o mehanizmu integriranih teritorijalnih ulaganja gradova. Upravo je Vukovarsko-srijemska županija posebna u ovim programima jer će imati dva grada nositelja ITU mehanizama, i Vukovar i Vinkovce.
Osječki Ferit, Zagrebački Ferit, tvrtka Orka potpisali su sporazum o suradnji na projektu dizajna specijaliziranog čipa za bespilotne sustave i to u sklopu ključnog strateškog instrumenta za provođenje EU industrijske strategije. Procjene su kako bi cijeli projekt mogao biti gotov za 5 godina, a ciljevi su smanjiti ovisnost Europe o čipovima iz Azije, no i otvoriti novo poglavlje u osječkom IT sektoru. Potpisom ovog sporazuma otvara se novo poglavlje osječke novoeuropske IT scene i to kroz zajednički projekt Osječkog Ferita, Zagrebačkog Fera i tvrtke Orka. Cilj je napraviti čip za besposadne sustave, a procjene su kako bi cijeli projekt mogao biti gotov za 5 godina. Ono što smo mi puno puta iskusili je da zapravo kad implementiramo ova rješenja na kojima sada radimo, uvijek koristimo neka rješenja, neke čipove koji nisu baš dizajnirani za tu neku namjenu. Uvijek je to neka improvizacija. To nije zato što ne znam, mi ne znamo, nego naprosto zato što takvih uređaja silicijskih naprosto nema. Još jedna bi ovo bila potvrda kako IT fakulteti u Hrvatskoj aktivno rade na stvaranju kadrova koji će promijeniti svjetsku IT scenu. Posebno mi je drago da oba fakulteta koriste svoja znanja, svoje potencijale istraživačke da pomognu hrvatskoj industriji da se istraživanja implementiraju u naše gospodarstvo, ovom prilikom kroz dizajn čipova, ali postoje još mnoga znanja na oba sveučilišta koja možda nisu visoko na rang listama, ali pojedinačno znanje sigurno postoje i dobro ih je iskoristiti na dobrobit države. Posao Osječkog Ferita će biti dakle, sam dizajn na razini sustava i konkretna implementacija u siliciju, što će dakle, u najvećem dijelom biti zadaća Fera koji ima najviše kapaciteta u tom području, ali ćemo mi kroz tu suradnju povećati svoje kapacitete, nadograditi postojeća znanja. Trenutno takvi čipovi nisu komercijalni, pa je plan osloniti se na programe EU, koja bi ovakvim projektima mogla smanjiti svoju ovisnost o Aziji u ovom području. Kroz taj proces, s jedne strane, razvijamo kompetencije lokalne, razvijamo ekosustav koji će razviti ta znanja i moći te usluge dalje pružati i raditi nove neke proizvode, a iz druge strane zapravo osnažujemo strateški Europsku uniju da se zapravo može oslanjati na vlastitu tehnologiju, na vlastite kapacitete dizajna i kapacitete proizvodnje takvih uređaja. Osijek bi kroz ovaj projekt mogao zauzeti važno mjesto u EU u rješavanju općeg problema nedostatka čipova. Jedan dio i proizvodnje i ono što je tema i danas, dakle razvoja čipova, dizajna čipova i prije svega osiguravanja kvalitetnih stručnjaka iz ovoga područja koji to znaju, koji će biti sposobni to raditi, osigurati to da bude u Europi. E sad kažem, tu je naš zadatak da mi uhvatimo taj vlak, da to u Europi bude jedan dio naravno u Hrvatskoj, da bude u Osijeku. Ono što je ključno i bitno, ojačati IT sektor ovdje kod nas, ojačati sve ono što radimo, što rade prvenstveno ljudi koji se nalaze u tvrtki Orka i svim drugim tvrtkama koji su kroz IT našli svoje mjesto pod suncem ovdje u Osijeku i naravno u suradnji sa sveučilištem. Tako to i treba biti, ne samo kroz IT, nego kroz sve druge aktivnosti sveučilište, znanost mora biti uključena i moraju dati inpute i temelje kako na koji način neke stvari, neke projekte u dobrom i kvalitetnom smjeru ih graditi. Ovo bi bio jedinstven projekt u digitalnom dizajnu u cijeloj Europi, a otvoreni su brojni programi za izgradnju trenutno nedostajućih kompetencija. Vukovarci su i do sada plaćali najskuplje grijanje u Hrvatskoj, a sada će, čini se, opet biti na udaru. I dok građani smišljaju kako će preživjeti, gradonačelnik Vukovara Ivan Penava smijenio je bivšeg direktora gradske tvrtke Tehnostan zbog neugovaranja plina po nižim cijenama. No obzirom plin ima udio tek 0,03% u ukupnom sustavu grijanja, čini se kako je pravi uzrok smjene nešto potpuno drugo. Porast cijene energenata glavna je tema ovih dana, a Vukovarci bi zbog svega mogli doživjeti novi udar na kućni proračun i veće račune za grijanje. Zbog mogućeg poskupljenja grijanja u Vukovaru je smijenjen direktor Tehnostana. Ako se direktora Tehnostana krivi da nije ugovorio cijene plina po ljetnim mjesecima, a znamo da Tehnostan ne koristi plin, odnosno da preko 96% se grije na kotlovnice, na lož ulje i da plin nije dakle taj koji se koristi u Tehnostanu. Da li je razlog smjene ono što je direktor tvrtke Tehnostan javno izrekao da je njegov dopis bio reakcija na politički pritisak koji je vršen u smjeru kadrovskih promjena koje su se tražile od njega,
a koje bi štetno utjecale na financijsko poslovanje tvrtke Tehnostan. Vukovarski gradonačelnik je ostao pri svojoj tvrdnji kako je smjena isključivo posljedica rada bivšeg direktora, posebice što se pred vijećnicima našao i zahtjev za suglasnost za kreditno zaduživanje Tehnostana od 5 milijuna kuna. I sad vi postavljate pitanje koji su razlozi smjene. 5 milijuna razloga je tu, točno 5 milijuna razloga. To je ostala politika ove gradske uprave bila, biti će. Vukovarski gradonačelnik i dalje tvrdi kako je glavna krivnja Lovrenščaka neugovaranje plina po jeftinijoj cijeni prošloga ljeta. Bivši direktor potpisuje ugovor za iduću godinu dana što se tiče transportnih kapaciteta, potpisuje i produljuje ugovor na godinu dana, međutim što radi? Ne zakupljuje količine i plina istodobno. Zamislite apsurdne situacije, zakupljujete kapacitete, što je puno manja stavka, međutim, ne odlučujete se iz nekog razloga zakupiti i osigurati povoljnije cijene plina, nego čekate. Ipak ostaje nejasno koliko bi jeftiniji plin utjecao na cijenu grijanja u sustavu koji plin koristi minimalno. To što upravo govorio, nema mi situacije kako je na tržištu plina, tvrtka je sada od veljače prešla gotovo u potpunosti na ulje, znači 0,03% se trenutno koristi plina za potrebe grijanja. Za sada ostaje nejasno i koliko će grijanje poskupjeti, jer čini se i vlada kupuje vrijeme. U pozadini toga se krije jedan mehanizam gdje će se zapravo vjerojatno ti odgovori na koje je HERA bila dužna reagirati u roku, zakonom određenom roku, ali nije. Čeka se da prođe sezona grijanja. Što zapravo vlada radi? Vlada spušta teret tog poskupljenja isključivo na jedinice lokalne samouprave. Poskupljenja će zasigurno biti, a Vukovarci već sada strahuju jer su primjerice računi za gradsko grijanje za stan od 50 četvornih metara od 800 do 1500 kuna, pa su im računi već sada, bez poskupljenja, gotovo 60% viši nego u ostalim gradovima. 169 srednjoškolaca i učenika s područja Osječko-baranjske županije 10 mjeseci će primati stipendije koje se kreću od 500 kuna za učenike do 1200 kuna za studente. Istaknuto je kako stipendiranjem županija želi poticati učenike i studente na izvrsnost, marljivost da doprinose društvu u kojemu žive, no i kako bi se nakon školovanja odlučili ostati na ovom području te pomoći u zaustavljanju negativnih demografskih trendova. Ulaganje u mlade, ulaganje u budućnost, a Osječko-baranjska županija od 2002. je kroz sustav stipendija izravno uložila 26 milijuna i 500 tisuća kuna u obrazovanje učenika i studenata. Danas je Osječko-baranjski župan Ivan Anušić uručio ugovore o stipendiranju za 100 učenika i 69 studenata s područja županije. U okviru toga smo dodijelili ove stipendije. Željela bih reći kako potičemo učenike i studente da budu izvrsni, da budu marljivi, da doprinose društvu u kojem žive, jer vjerujemo da je, evo što je rekao i bivši američki predsjednik John Kennedy, da je ljudski um temeljni resurs. Podijeljene su četiri grupe: daroviti, deficitni, STEM zanimanja te socijalni status, koji se također gleda sada u dodjeli naših stipendija. I u te četiri kategorije ukupno 1.350.000 kuna Osječko-baranjska županija ove godine će dati za stipendije u ove četiri kategorije, kako sam i na početku rekao. Poseban naglasak stavljanje na one koji se obrazuju za deficitarna zanimanja. Mi znamo da danas imamo ogroman problem pronaći radnike u određenim područjima i naravno da je naša zadaća potaknuti ih učenike da se upisuju ta zanimanja, kao i studente, da se obrazuju dalje u tim zanimanjima, da bismo imali vrijedne, kvalitetne, sposobne radnike u budućnosti koji će evo činiti bolje društvo u kojem ćemo svi zajedno živjeti. Stipendije se dodjeljuju tijekom 10 mjeseci, to u iznosu od 500 kuna za srednjoškolce te 1200 kuna za studente. Izuzetno sam počašćena zapravo biti jedna od ovih studenata i učenika koji su dobili stipendiju, s obzirom na to da smatram kako je to izuzetna motivacija za daljnji rad, kako je jedan veliki poticaj za daljnje napredovanje, daljnji rad na sebi i sav trud zapravo i što se tiče obrazovanja, ali i što se tiče nekog budućeg zanimanja i života koji nas čeka. Primao jesam, ovo je prvi put da primam u županije i sigurno će mi pomoći kako i u troškovima, ali olakšat će svima sigurno studiranje. Knjige su dosta skupe, ali isto tako ima i drugih troškova,
a ovo je velika pomoć. Stipendije poput ovih trebala bi osigurati i ostanak mladih obrazovanih ljudi na ovom području. Mislim da je Osijek trenutačno u dosta složenoj situaciji, ali da ima nade i za ostanak ovdje i da se prilike otvaraju, primjerice IT industrija cvjeta i ona nije samo namijenjena recimo za ETF, to jest sadašnji Ferit, nego može obuhvatiti puno, puno šira područja i društvenih znanosti i humanističkih i mislim da ako se studentima pruže ovakve prilike kao što je ova stipendija, da ima velike nade da se definitivno popravi situacija u Osijeku. Zasigurno da je ovo velika nagrada i veliki motiv za budući rad i daljnje uspjehe, ali isto tako i za ostanak nas mladih u Hrvatskoj, ali i našem gradu i našoj županiji. Istaknuto je kako županija osim stipendija ima niz drugih projekata kojima nastoji poboljšati materijalne i infrastrukturne uvjete u sustavu obrazovanja. Moždani udar drugi je uzrok smrtnosti u Hrvatskoj, a od njega na godinu umire oko 5000 osoba. Osvještavanje ovog problema doprinijela je izložba Vesne Morec, Žene svijeta u crvenom, održana u sklopu obilježavanja Dana crvenih haljina. Fotografija govori više od 1000 riječi, kao što glazba priča sve jezike svijeta, rekla je Vesna Morec, svečano otvorivši svoju izložbu fotografija u osječkom HNK. Ovo je moja druga izložba Žene u crvenom, svijeta u crvenom. Kustosi su bili vrlo, vrlo rigorozni. Ja sam im dala dosta, oko 130 komada na uvid, a oni su to izabrali po njihovom ukusu, iako su meni moje slike jako sve lijepe i sve ih jako volim. A ovo je baš tema, ta se uklopila. Evo vidim, interes je jako velik, ljudi su došli, iako je ova situacija. Izložba je to u okviru projekta Žena u crvenom, organiziranog povodom Dana crvene haljine, kojim se pokušava podići svijest o važnosti prevencije bolesti krvožilnog sustava i moždanog udara kod žena. Svi smo danas izloženi stresom, međutim, opet na kraju su žene te koje, kako se kaže, drže tri kuta u kući. Važno je upravo evo preko predstave, preko umjetnika koji o ovakvim stvarima znaju bolje prozboriti nego li možda neke druge profesije, ukazati koliko je važno prevenirati i čuvati zdravlje, prevenirati od oboljenja krvožilnog sustava i očuvanju zdravlja od moždanog udara. Dan crvenih haljina svjetlo dana ugledao je 2004. godine u SAD-u, ali se vrlo brzo proširio svijetom. Mi u Hrvatskoj smo bili, mogu reći, jedni od začetnika koji su prije 4 godine ovdje u Osječko-baranjskoj županiji započeli sa samim projektom Žene u crvenom, usmjerivši se upravo na Dan crvene haljine. Inače, poznato je čak do 80% da kroz samu prevenciju možemo pridonijeti smanjenju brojnih cerebrovaskularnih bolesti, između ostalog samog moždanog udara. Upravo iz tog razloga Osječko-baranjska županija je prepoznala važnost ove javnozdravstvene mjere i kroz projekt Žene u crvenom željeli smo potaknuti sve naše građane, sve stanovnike Osječko-baranjske županije da osvijeste koliko je važno voditi svakodnevnu brigu i skrb o samome sebi. Briga o samome sebi nisu samo redoviti odlasci liječniku, nego i način života koji živimo. Ono što je ključno i što smatram da treba osvijestiti svaka osoba, pogotovo žena koja vrlo često u sve svoje životne radne navike, ulogu majke i žene, vrlo često nam je poznato da sebe stavlja na neko drugo mjesto zbog svih onih obaveza. Moždani udar drugi je uzrok smrtnosti u Hrvata. Od njega kod nas na godinu umre oko 5000 osoba, a rizik kod žena povećava primjerice trudnoća ili oralna kontracepcija. Stoga je važno ovakvim projektima osvijestiti žene o tom problemu. Utakmicu protiv Slaven Belupa bacili smo u zaborav jer jedino tako mogli smo se vratiti u postavke koje su nas krasile otkako smo tu. Tim je riječima pomoćni trener nogometnog kluba Osijek Nino Bule otvorio konferenciju za medije uoči gostovanja kod hrvatskog dragovoljca u nastavku borbe za prvenstvene bodove. Velika prilika za nas da se vratimo u jedan pobjednički niz koji će dugo trajati. Što se tiče stanja u momčadi, Čeberko je još igrač koji neće konkurirati za ovu utakmicu, pored Jugovića i Neašmića. Bartoleca već znamo da je ozlijeđen i odnosno van stroja duže vrijeme.
No zato bi na poziciju desnoga beka ponovno trebao Mato Miloš, koji je odradio suspenziju zbog 3 žuta kartona, a s klupe bi Osječane ponovno trebao voditi trener Nenad Bjelica. Još jednom ću naglasiti, a to je da je jako dobra energija bila posebno ova zadnja 3 dana i isto tako priključivanjem, odnosno vraćanjem u trenažni proces našeg šefa, tako da je motiv puno, puno veći i siguran sam da će to biti jedan naš onako forte. Dragovoljac je priznaje prilična nepoznanica zbog čitavog niza novih igrača i novog trenera, ali uz dužan respekt prema protivniku idu po sva 3 boda. Sličnog je razmišljanja i dokapetan Mihael Žaper, koji je komentirao i nikada veća očekivanja od nogometnog kluba Osijek u posljednjih više od 20 godina. Pritisak je opravdan, zato što stvarno mi smo ovu prošlu polusezonu završili na poziciji koja je stvarno jako dobra, u igri smo za 2 trofeja, tako da i treba tu biti neki određeni pritisak, što samim time znači da se borimo za najviše ciljeve. Taj pritisak može puno toga donijeti, tako da, jer izvlači neki baš stalni maksimum iz nas na treningu, na utakmici, tako da nadamo se da ova utakmica koja se dogodila da neće ništa značiti, odnosno siguran sam u to. Okrećemo se novoj, pobijediti to, pa ćemo vidjeti šta će nam dalje donijeti. Utakmica protiv posljednje plasiranog hrvatskog dragovoljca na rasporedu je ove nedjelje od 15 sati na stadionu u Krančevićevoj ulici. Sutra nas očekuje promjenjivo do pretežno oblačno vrijeme uz povremenu kišu. U unutrašnjosti zemlje navečer je lokalno moguća magla. U kopnenim će predjelima biti slabog i umjerenog sjevernog i sjeveroistočnog vjetra. Jutarnje temperature zraka u kopnenim će se predjelima kretati od 1 do 6 celzijevih stupnjeva, a najviše dnevne u kopnenoj Hrvatskoj bit će između 6 i 10 celzijevih stupnjeva. I bilo je to sve što smo pripremili u današnjem izdanju Dnevnika Osječke televizije. Do sljedećeg susreta, lijep vam pozdrav!